Dobar dan, dragi gledatelji sportske novosti. Dobrodošli u novo izdanje Sportkasta, našeg redovnog podcasta kojeg uh, organiziramo u suradnji sa Hrvatskim olimpijskim odborom. I danas nam je to i povod, jedan pravi olimpijski. U gostima je ponovo Neven Kaković, izbornik Hrvatske stolnoteninske reprezentacije. Nevene, je dobar dan i dobrodošao. Dobar dan i vamo. Evo, nakon, nakon nekoliko mjeseci i prije nekoliko mjeseci smo imali ovdje jedan razgovor gdje smo se nadali olimpijskim igrama. Evo, sada je povod taj što je Hrvatska momčadska stolnoteninska reprezentacija izborila službeno je obja da će nastupiti ni na drugim uzastopnim olimpijskih igra, pa prije svega čestitam na, na velikom uspjehu. E, hvala, hvala vam lijepo. Da, kao što ste rekli, i ja osjećam sad dolaskom kod vas da se nekako lakše osjećam. <laughs> Zadnji da. put kad sam bio, malo je stajao taj ono teret neizvjesnosti, hoćemo li ući, nećemo ući. Sada je, sada je, evo, definitivno i službeno da smo ostvarili taj plasman po drugi puta, kao što ste rekli. I iznimno, iznimno, iznimno smo sretni i ponosni i eto, tako da... To je stvarno veliki uspjeh. Pričat ćemo sada o tome kako je došlo, jer u među međuvremenu u ovih par mjeseci dosta toga se dogodilo u oko u svjetskom stone tenisu i naravno i u hrvatskom stone tenisu u svjetskom prvenstvu bilo na kojem smo i ostvarili taj plasman, a imali smo i službenu objavljivanju da će Hrvatska biti domaćina evropskog prvenstva. No evo recimo, vratimo se mi sad prvo na taj olimpijske igre bili ste već jednom, koliko je svakom sportašu i treneru taj činjenica da, da, da ste među najboljima, koliko znači je vama osobno? Pa meni osobno, naravno, to je jedna ja vanečić kruna trenerske karijere, zato što, naravno, za prosječnog gledatelja... Kada će tek doći? <laughs> <laughs> Nadajmo se. Očeć, za prosječnog gledatelja je plasmana olimpijske igre koje malo u sportu zna da to jako je teško. E, nije lako ostvarivo jer tu zaista dolazi mali broj i ekipa i sportaša znači to je ajmo reći onaj sukus kvalitete e, međutim istovremeno tako mnogi opravdano razmišljaju pa dobro ušte na olimpijske igre a ako tamo ništa posebno ne napravite nije sad to nešto posebno znači kruna bi bila naravno nekakav veliki uspjeh na olimpijskim igrama kao što je i san svakog djeteta koji se počne baviti sportom pa tako i čujete kad djecu pitaju dok su mali sportaši šta da ti san da dođem na olimpijske igre ja, neki oni hrabri kažu medalja na olimpijskim igrama, ali uvijek je to nekako dođe do olimpijskih igara. Da, naravno, evo, kao što ste rekli, um, osjećaj je izniman, čak u tom da još imamo vremena do tada. Da. Pa je taj period je, svako jutro je, ajmo reći, ljepše hrane, malo ukusnija, uh, sve je nekako, nekako bolje. To je tako u sportu, puno puta je razočarenje neko, ali evo, ovaj puta, ovaj puta smo zaista uspjeli. Nije lako bilo to ponoviti i ponos sam evo, i na dečke i dečki su puno tu truda uložili svi skupa i, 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 Savez i Hrvatski olimpijski odbor sa ulaganjima. Tako da to je ono, ajmo reći, jedan uspjeh svih nas zajedno, ali dečki su ti koji su bili za stolom odigrali i oni su najzaslužniji. Da, dečke moramo spomenuti, znači Tomislav Pucar, Andrej Gačina, Filip Zeljko i Frane Kojić su članovi reprezentacije koji su izborili olimpijske igre. Još ću, ću pitati malo prije nego što dotaknemo se svjetskog prvenstva i svega što je bilo tamo u Južnoj Koreji neki dojmovi sa prošlih olimpijskih igara, to su bile malo specifične jer ipak je bilo post-pandemijsko doba, ali yeah. sigurno je bilo nekih lijepih stvari. Pa je, apsolutno. Sam taj doživljaj da idete na olimpijske igre već od, od, od ispraća naših ljudi iz Hrvatskog olimpijskog odbora na aerodromu, odlazak svih zajedno tamo je već jedna, jedna, jedna posebna čar. Drugi sportaši, evo mi smo baš koliko se sjećam, išli smo sa Marinom Čilićem i njegovim trenerom. E, smo išli u Tokio, pa ja smo cijelim putem bili zajedno, pa smo tu razmjenjivali nekakva iskustva. Onda kad dođete tamo, evo, to je euforija, pogotovo u Tokiju, e, tamo je organizacija bila zaista na, na najviše mogućoj razini. Um, da, mislim, teško je sad opisati jednu riječ ili kratko uh, kako je to se skupa uh, tamo bilo, ali u svakom slučaju uh, dolazak u to olimpijsko selo gdje imate priliku, svako malo te neko trkne po ramiru, kaže vidi ovoga, vidi onoga, pa, pa Đoković, pa, pa m, atletičari, pa znači puno, puno vrhnih sportaša koji gledate na televiziji, onda ih tamo možete uživo uh, u u vidjeti, tako da je to nekako ono prvi, prvi dojam te nekakve ono, da se nalazite, ajmo reći, među svjetskom sportskom elitom, ne samo stolno-teniskom, nego sportskom, tako da je izniman je, izniman je doživljaj i svako ko je bio sigurno će neko što slično ovako reći kao što sam ja. Jeste li uspjeli šta gledati osim tog tenisa prošli put u Tokiju? Uh, Jesmo, išli smo na jedan teniski meč, a nismo puno jer bili su, nekakve su bile restrikcije, čak Vradi sam sigurno da li da. se nismo možda i prošvercali jer zbog, zbog pandemije je bilo zaista specifično. Ali <laughs> Hrvatsu našli način. <laughs> da, da, da. A nešto smo, znam da smo ipak uspjeli. A sad, da li to bilo i regularno, više se ni ne sjećam, ali sad je kasno, više nas Japanci neće moći loviti, valjda? <laughs> <laughs> Tako da, kažem, je, ovaj, ovaj puta ćemo vjerojatno imati više prilike, uh, drugačije, kako će se skupaj izgledati, vidjet ćemo tamo, ali se... će lijepo. Sigurno, sigurno, teško, teško da ne. Uh, amo se sad vratiti na taj proces, uh, kako se kaže, odlaska na, što se izborio odlazak na olimpijske igre. Uh, to se dogodilo na svjetskom prvenstvu u Busanu koje je to održao nedavno od 16. do 25. veljače. Uh, Hrvatska je tu uh, uh, ispala u osmini finala od Portugala, ali to je bilo dovoljno, četiri finalisti su direktno išli, vraćamo se na te mečeve, idemo samo proces ovaj ljudima objasniti. Četvrti su automatski znaju da su na olimpijske igre, a vi ste čekali rezultate ljestvice, iako ste i već tada naslutili nakon svjetskog prvenstva da bi trebali biti unutra, ali konačna potvrda je došla sve u ponedjeljak. Je, upravo tako. Mislim, za one koji možda ne znaju, svjetsko prvenstvo je samo bio jedan od kriterija, odnosno jedan od mogućnosti bodovanja sveukupnog uh, rankinga momčadi za olimpijske igre. Da. U taj zajednički ranking spada dakle, svjetsko prvenstvo momčadsko, Europsko prvenstvo momčadsko, uh, olimpijske igre prošle koje je nastupao imao nekakve bodove i sveukupni pojedinačni ranking tri najbolja igrača svake reprezentacije. Znači, puno je tu faktora, puno je, tu faktora, da. Puno je faktora i mi smo znali, jer imamo uvid u bodovanje, da ako uđemo među 16, da su nam velike, velike šanse da ćemo to i ostvariti. Ali, naravno, to je ovisilo i o rezultatima svih onih koji su na rang listi oko nas, da, da. koji mogu ili ući direktno, kao što ste rekli, u četiri finale. i recimo danska bila. Tako, tako je, je tako je. Ili, ili mogu neki kiksati. Ili, znači, nije se znalo do, do, do zadnjih trena. Kada je završila uh, osmina finala, u tom trenutku smo mi, ajmo reći, bili poprilično sigurni da jesmo, ali znate kako je to? Um, pogotovo u našem vremenju nekako, pogotovo imamo tu svjetsku organizaciju uh, ITTF, ali ovu profesionalnu koja organizira turnire VTT i tu često puta se događa nešto u zadnji tren, čak nekakve izmjene i ubodovanje u pravilima. Jednostavno iz tog razloga smo se pribojavali da ne bi izletili nakon svjetskog, da smo mi definitivno na olimpijskim igrama i za jedan bod na kraju nismo. Tako da, da smo ipak malo pričekali sa službenom objevom iako smo mi znali da, da, da gotovo sigurno smo unutra. Hrvatska je znači po Novoj rang, gdje si reprezentacija na svijetu, što stvarno s obzirom na naše uvjete, i o tome smo pričali puno u prošlom puta s podcastu, dotaknut ćemo se malo svakako i ovaj put, što je stvarno veličanstven uspjeh se pogleda. Je, yeah, kao što sam malo prije rekao, prosjećan možda gledatelj kad kaže 12. mjesto u svijetu može reći pa dobro, nije to nešto ah. Ja, Mi znamo solon tenisači, a i ljudi koji su u sportu, stvarno koja je konkurencija pričali smo zadnji put, ali evo za primjer, znači na, na toj rang listi ima 150 reprezentacija. Na svjetskom prvenstvu sad koje je završilo je bilo je 40 reprezentacija. Ja ću vam samo reći da možda dvije, tri reprezentacije tamo od tih 40 su neke koje mi zaista ne bi smjeli izgubiti, bio bi kiks. Sve ostalo je mogućnost da mi izgubimo. Znači to je jedna široka konkurencija, već 33. četvrta reprezentacija, mi nismo sigurni da ćemo to pobijediti. Možda, je, naravno, jesmo favoriti, blagi u tim nekim mečevima, ali nemamo to su toliko kažem, dobri igrači u svim reprezentacijama da ne možemo sa sigurnošću tvrditi da ćemo neki meč zaista pobijediti tako da time naše 12. mjesto ima neku veću težinu i neće ga biti lako održati da to je ono što ja nisam baš potpuno siguran u podatke vi ćete me ispraviti ako griješim stoji tenis je u redu ove momčadske a sto tenis je vjerojatno najrašireniji pojedinačni sport na svijetu pa ja vjerujem da je, ako ne, najrašenjom da, to je da je u topu, uh, uh, jer zaista cijeli svijet igra, uh, kao što sam malo prije rekao, gotovo svaka zemlja ima uh, stontenijski savez, svi nastupaju, ali sa jednom uh, činjenicom koja uh, se događa rijetko u sportu, uh, da je takva dominacija uh, cijele Azije, pogotovo Kine, da, da. koja je, evo, mm, kažem opet prosječnom gledatelju ne, nezamisliva. Pa čak i nama koji znamo to, ne možemo dobiti točan uvid šta je to, koliko to igrača u Kini igra, pa i u Koreji, u Japanu, ali naročito u Kini koji su vrhunski, a ne mogu praktično nigdje se ni pojaviti, niti doći, jer, jer už je uži krug njihove reprezentacije isto tako. I onda jednostavno kada bi se pustilo njih, ajmo reći ono što se kaže sa lanca, znači da se pusti par tisuća, to nastao bi kaos na svjetskim rang listama, ko zna šta bi bilo. Kažem, to je onako specifično za naš sport. Ne znam koji sport to je, još ima. Možda badminton, takve dominacije. Znate ono da jednostavno yeah. jedna reprezentacija pobjeđuje u svim disciplinama i to već godinama. Da. Tako da... Okrenimo se svjetskom prvenstvo u Busanu. Sjećam se da prije u prošlom podcastu kad sam pitao koja su ovaj očekivanja, da ste jedno političko korektno i lijet, lijepi odgovor bio ljudi nemaju očekivanja nego nadanja. Čemu ste se onda nadali Ovaj. Pa evo, nadali smo se upravo ovom što smo postigli. Ja, to je bila nada, nekako, to nam je najvažnije bilo. Naravno da kad idete na svjetsko predstav, da vam uvijek, uvijek stoji o, kako, kad bi bar došli do medalje. Nije nikada Hrvatska bila niti u četvrtfinalu. finalu. Dva, put dva ili tri puta bili smo, nismo bili tako daleko, pa čak i sada. Ali evo, među 16 je dobar uspjeh koji nam je osigurao olimpijske igre. Pa ono bi se nadovezao da, da malo je bilo specifično, Izgubili smo Portugala. Da. To je bila ekipa koja je nama po žrebu, obzirom na ostale mogućnosti da si mogao dobiti e, igrati za, među, za četiri finali sa Kinom i Japanom i Koreom i Njemačkom i Švedskom ekipama i Francuskom ekipama koje su jače od Portugala, to nije bio tako loži žreb. E, koliko god je zaista jaka momčad i objektivno je na papiru jača momčad od nas. Međutim, nismo bez šansi. Ali okolnosti su bile takve da, da su se te šanse još dodatno smanjile. Zašto? Mi smo dan prije toga meča, igrali smo zadnji meč grupe na večer u 8 sati, bili smo gotovi negdje pola 11-11, uh, kasno se išlo spavati, mi smo sutradan u, u podne čini mi se igrali protiv Brazila Re, ova, za a, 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 osminu finala i odmah par sati nakon toga sa Brazilom za četiri finale koji nije imao dva dana utakmicu. Znači oni su imali praktično skoro puna dva dana odmora, a mi smo u 24 sata odigrali, tri meča se ispostavilo. To je, po meni, organizator nije napravio uh, kako treba, jer zaista da igrati tri meče u tako kratko vrijeme nije lako. Pogotovo nakon što ste odigrali i grup, grupne mečeve i evo, kod nas je specifično, jav, Andrej Gačin, nam Andrej Gačina koji nam je najstariji igrač i kapitan, koji sad će imati uskoro 38 godina, čak je i bio na rubu, na rubu ozljede već dolaskom na turnir, strašno nam je to stvaralo probleme i ja sam nekako subjektivno doživio da nismo bili niti blizu na razini koju smo mogli biti u tom meću za, za četiri finala. Ja, Doći ćemo do četiri moramo malo proći skupinu. Znači Hrvatska je bila u skupini sa Mađarskom, Belgijom, Kinom i Kubom. Naravno, očekivani poraz od Kine, 3-0, to, to je jednostavno tako, ali ove, ove tri ostale meča smo pobjedili, 3-1 protiv Mađarske, pa 3-2 protiv Belgije i u zadnjem meču 3-1 protiv Kube. Koji je bio najteži po vama? Najteži je bio definitivno protiv Belgije protiv Belgije Dobro, bio. Uh, Meč je bio, kinu ne računam, jer to, je, to je, ajmo reći, to je... Odmoriš. E, pa, na neki način, se, je. psihološki, da, psihološki od Ideš, Iako bilo, kad već spominjam kinu, nije to baš bilo tako. Ja sad ne znam, pamet, ne znam imate rezultate. M, Ti setovi nisu baš bili, ono što da, se nije bilo kaže, se, ja, nije bilo mali kućni brojevi. bilo Ne, je bilo, bilo, čak i set lopti. Uh, bilo je prilike za uloviti koji set, pa može i napraviti njima nekakvu, ovaj, malo neugodnju situaciju tako ne, ne za cijeli meč to bi zaista bilo neobjektivno ali možda za jedan meč no, ne. to baš bilo predaleko uh, zato što njima je znate kako oni su favoriti uh, njima čak i njih drži setove da gube protiv ekipa iz Ope, oni ima, to, ja mislim, pritisak. E, imaju ogromni pritisak. A to u stolovom tenisu, znate, to je vrlo osjetljiv sport koji pritisak puno možda više utječe, možda, možda nego u nekom drugom sportu koji je malo više kontakt fizički i tako pa dalje. Ovdje to može raditi razliku. Tako da i taj meč vrlo smo solidno odigrali, pružili smo jedan dostan otpor. Ali evo da se vratim na, na, na meč koji sam rekao da je najteži bio u skupini, bio je sa Belgijom. Prvo iz razloga što je Belgija nakon Kine, u, po mojem sudu, u, u, u našoj grupi bila nama uh, najkvalitetniji protivnik. Dobre. Mađarska ne zaostaje, možda malo, ali ipak nam je Belgija nama u glavama isto također bila ekipa s kojom će nam biti najteže. I jednostavno se dogodilo, mi smo prvo pobijedili Mađarsku, Mađarske i Belgije još nisu igrali, oni tek igraju zadnji Aha. dan. Pobjedili smo 3-1, imali smo jednu lijepu situaciju, međutim sada sa Belgijom da smo sigurni da ćemo proći. Treba nam minimalno dva. jedan meč ili dva. Da, da. da ako izgubimo, da smo izgubili 3-2 pa smo u nekom krugu, eventualnom, nismo, nismo najloši. To znači da bi prošli dalje. Iako sa treće pozicije koja bi bila lošija, ovako smo prošli sa druge. I mi smo protiv Belgije u jednom trenutku, uh, prvi meč je Tomislav Puca izgubio gusto 3-2 od njihovog uh, nujtinka igrača i drugi meč je Gačina protiv uh, Rasa Fosea koji je mlad, odličan igrač koji dolazi. Uh, Imao je velika vodstva. Prvi set je pobjedio, drugi je vodio 10-6, izgubio je. Pa je treći ponovo vodio 10-6, ponovo četiri set lopte i taj je izgubio. I zadnji set koji je izgubio uh, za 3-1, uh, nisam siguran, neki mi kažu 9-7, meni je ostalo glavi 9-5, 9-6. Ali imali smo veliko vodstvo i od jedan put smo se našli u problemu 0-2. Na 0-2 je igrao Zeljko protiv igrača s kojim se zna iz kluba, igraju u Bundesliga zajedno i izgubio prvi set i drugi je počeo gubiti 3-0. Znači u tom trenutku je izgledalo... Oh, ajme meni. Gotovi smo, jel? Ne, nećemo niti grupu proći. Međutim, srećom našao je, ajmo reći, prvenstveno te mentalne snage u tom trenutku da, da ga ne savlada uh, psihoza od toga da ćemo možda ispasti. Jel? Nego to je prebrodio vrlo brzo i ajmo reći, zaista je podigo razinu igre nešto, naglo nakon tih je, m, gubitka 1-0 i 3-0 i ajmo reći, pod kontrolu je stavio o, zaista cijeli meč i sad s pobjedom u tom meču ponovo dolaze mečevi koji, u kojima smo ipak o, možda za, za razinu kvalitetniji. Da. I uspjeli smo, nije bilo lako. O, prvo, prvo je Pucar nakon poraza u prvom meču pobjedio tog rasen posla mladoga 3 -0. i zadnji meč je Andrej, ja kažem, ja, zaista doktorski iako je već bio i umoran i ta noga ga je zatezala, vidilo se da se ne kreće onako kako on može i to baš značajno, ali je odigrao taktički fantastično i 3 je pobjedio ispalo je lakoćom i tu je bilo praktično osiguranje našeg ulaska uh, uh, među šest. Evo recimo, vratimo se na taj meč sa Zeljkom, zanimljivo je, znači gubimo 2-0, on gubi prvi set i poraz u drugom, uh, gubi već i u drugom setu. Koja je vaša uloga u tom trenutku? Moja uloga, gledajte. Je ga smiriti ili Gledajte, dobro, dobro ste pitanje postavili. Prva stvar je što ja prvi, kao ajmo reći vođa momčadi u smislu trenerskom, ne smijem pokazati ni najmanje znakove ni na faci, ni govorom tijela da sam ja zabrinut ili da sam ja u psihozi ili da idem možda u drugi ekstrem pa da počnem divljati na neku idem ljutnju ili nešto. Ili nešto e. je. To, to je prvo što trener mora sebe znati savladat, što nije lako. Svaki trener u bilo kojem sportu zna da, da. To, to nije lako. E sada, u tom trenutku, uh, znate kako vam je, trudite se iz svog iskustva, vlastitog, pokušate se stati u njegovu poziciju, šta bi vi htjeli čuti, da vam trener kaže u psihološkom smislu. A s druge strane moram biti maksimalno skoncentriran da i najmanju nekakvu situaciju koju vidim za stolom u da mu mogu pod time outom uh, reći. to reći. I da ne kažem nešto krivo ili previše ili premalo. I tu mora biti moja potpuna koncentracija i ja mislim da sam ja u tom trenutku u tome uspio. Ok, tu je sad jedno veliko iskustvo. Na kraju kreva Filip i moj igrač od malih ne. nogu, pa znamo kako funkcioniramo. Ali znate kako je, kad završi meč, onda ako ste ga izgubili, onda imate dojam, joj, trebao sam možda nešto ipak drugačije, možda sam trebao i glasnije viknut, možda sam trebao to presjeći. Lako je poslije, biti generalno poslije bitke, ali u tom trenutku se trudite da maksimalno... Znači, trebate vi potpuno miran, ne, bez emocija, bez... Ja moram prije svega pokazati da ja nisam u strahu da ćemo izgubiti. Dobar. Jer to igrači osjeti. Naravno. To se jako osjeti na treneru. Kad osjeti da je on nervozan, da je u strahu da će izgubiti. Oma to da igraču, isto u samo samopouznanjem ruši. Znači, ja moram njemu pokazati, govorom tijela, da ja čvrsto vjerujem i da sam, ajmo reći, siguran da će on to prebrojiti da će uspjeti na kraju pobjediti znači moj i govor i riječi koje biram i ton i govor tijela mora biti takav da pokažem da, da, da mu dajem maksimalno povjerenje i, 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 i vjeru u njega to smo i prošli put pričali smo o psihološkom komponentu e, trenerskom i generalnom sportu i ovdje, ovdje u ovom, na, vi, vi možete radi pripreme trenerski igrački kako koćete, ali u ovom trenutku je sad samo više, evo, sami ste rekli psihologija. Tako je. Jeste vi radili prije toga za trenersku karijeru, jeste li po, po, ne, posveć, posvećivali pažnju u tom komponentu? Ma, jako puno. Gledajte, to, to je, naš sport je toliko dinamičan, toliko se brzo mijenja rezultat, toliko je puno natjecanja, da vi ste jednostavno stalno u tim situacijama, nebitno koja je razina, da li to nekakva Superliga Hrvatska, da, da. da li to su kadeti, da li je to reprezentacija na svjetskom prvenstvu, principi su vam isti principi su vam isti e, m, iz mog iskustva trener najčešće što može napraviti pogrešku je da reagira po svojim nekim emocijama e, jer ima veliku želju da se pobijedi da. i onda tu neku frustraciju e, izbacuje na igrača i prebacuje neku krivnu, krivnju na njega Evo, znači ako se igrač e, daje maksimum u borbi u koncentraciji u želji i, i pristojno se ponaša onda vi nemate, nemate pravo na nijedan način uh, njega ili, ili ga kuditi ili, ili se derati na njega, ili to je jedino u nekom psihološkom smislu da osjetite da ga morate uh, nekako jel, probuditi, ali to opet morate znati na koji način. Nije, nije način da ga vrijeđate ili da se derate, uh, urlate i sve snage, nije, nije način. Naravno, nije usporedivo sa sportovima kao što je košarka, rukomet. To su ipak tu i su igrač može pomoći. I pomoć. to je zato što je tamo više igrača. Da. Uh, moraju svi imati pažnju, njih tu ima samo jedan, jer tamo moraju svi deset i oni koji su na klubu imati pažnju da slušaju šta se događa yeah. i naravno da trener, s druge strane, galama ogromna na takvim utakmicama i onda sam tim normalno da se trener dere na outu. Kod nas to nije slučaj, kod nas je obično tiše. Uh, tiše situacije, sada kada bi se ja derao, to bi bilo totalno nešto, nešto neprimjereno, iako toga ima puno. I da. ja sam niz puta vidio da određeni treneri svugdje, pa i, i čak i, i dobri treneri sa dobrim rezultatima, da vidiš, barem po mojoj predstavni, da je napravio pogrešku, da nije reagirao, nego je reagirao po emocijama i onda je izbacio to iz sebe i praktično nije pomogao igraču, nego mu je odmogao. A nakon način meča, nakon pobjede Zeljka, je li onda lakše pucara bilo dignuti? Evo, evo imamo dva, ja, idemo, sad ćeš ti dobiti. Da, gledajte, naravno u tom trenutku kad je on pobjedio, svima nam je laknulo da znamo da vjerojatno ne možemo više ispasti iz grupe da ne idemo dalje. Da. E sad, nije svejedno jedno smo drugi ili treći. Naravno. Jako je bilo bitno da smo bili treći imali bi puno teži žreba. I sad naravno ide odmah, znate kako je to, čim ste se izvukli iz ovoga, sad je već plan ide druge, ono, ono ste zaboravili što nema druge. Nema drugi. ali naravno da je to svima podstark, jer kažem ne bi ni pucar vjerojatno uh, tomu bio dodatni vjetar u leđa da uspije sebi izvući jer je izgubio prvi meč, da onda sa zaista odličnim u tom trenutku Rasem Fosim, da je odigrao jednu dobru razinu i daj, i kažem 3-0, nije, nije bilo lako. Uh, znači, onda skačemo na utakmicu protiv Brazila, tu smo također uh, imali dobar ždrijeb. Uh, koliko ja znam, njiho, njihov najbolji igrač nije došao na ovo svjetsko prvenstvo. Tako je. Mi, uh, koliko nam je nama ždrijeb od tih osam grupa izgledao u početku je sa Belgijom, Mađarskom, Kinom, nije nam baš išao na ruku. Da. Bilo je zaista lakših grupa gdje nije bilo tako neka ekipa kao što je Kina, nego i možda si i prvu ekipu mogao pobijediti, a s tim bi napravio da si odmah među 16 i da si zauzeo mjesto nositelja, to bi nam bilo super. To je, da vas prekren, to je Slovenija iskoristila e, takvu tako, situaciju. Tako je, tako, primjer Slovenija. Ali bilo je još grupa takvih. Uh, mi smo imali u skinu i Belgiju i Mađarsku od kojih možemo izgubiti. Da. Pa čak i Kuba nije najbolji, ali okej, okay, to smo kvalitetniji i to bi bio ipak kiks da smo izgubili. Jave. Ali smo imali ekipe, kažem, Belgiju i gdje smo mogli biti možda najlošiji u tome i nismo prošli grupu. Bila je grupa boljih. A sad kad ste rekli nakon što smo prošli grupu, zaista uh, jedna od, od uh, možda i najboljih varijanti bila Brazil gdje nije bio prvi igrač koja bez obzira na njega nije, nije bila uh, slaba ekipa što se i pokazalo. Ali je to bio uh, definitivno najbolji izbor i moram reći da se u tom trenutku smo valjda znate kako u sportu malo nešto vas tako baremo sjećati da, da ste nagrađeni nakon nekih uh, težih situacija. Dobili smo zaista dobar žeb. Međutim, uh, znate kako očekivao sam na žebu kad sam bio? Očekivao sam težu ekipu kao protivnika. Nisam uopće se nadao Brazilu i možda Srbiji koja nije, nije uh, toliko jaka. Uh, kad sam vidio da smo dobili Brazil, u tom trenutku, joj super, a u tom trenutku ha, imamo priliku, ući ćemo na olimpijske igre, ako pobijedimo, a još nismo ni počeli igrati. A istovremeno znamo da idemo raditi taktiku u sobu, u hotelu i onda gledaš svakog tog igrača pojedinačno i onda vidiš da su ti dečki dobre. vrlo dobre skalpove, jako dobre. Ali, pobjedili to nedavno. I onda shvatiš da taj meč, koliko god na papiru, uopće neće biti lagan. E, i sada je tu opet bitno, jedna, druga psihologija, kako i dečke koje vjerojatno slično razmišljaju kao ja, da? Isto, joj, Brazil, prilika je da ih ne bi sad to pojelo, ta želja, evo tu smo, ali sad treba se primiriti, smiriti i raditi u sadašnjosti ono što moraš raditi. Da, poen da. po poen, pripremiti se i taktički i mentalno, igrati po poen po poen i biti spreman da ta ekipa možda može imati svoj dan u koji igra najbolji stolni tenis mogući i da možda možemo izgubiti. Već to saznanje da je to moguće i da je to život, ipak ti malo olakšava, a ne da kažeš ne mi to ne smijemo izgubiti jer ćemo izgubiti olimpijski igre. Onda ulaziš u psihozu. Najgora stvar u sportu koja se može dogoditi je psihoza. A opet ću reći pogotovo za naš sport koji je osjetljiv, su takve nijanse u milimetrima, malo da pogrešiti, odmah se ste pogrešili, jel, u milimetru. Da. Tako da psihoza, samo ne psihoza, nikada. Ja se trudim kao trener da od jutra do mraka da nikada nema psihoze. Psihoza je ubojica. <laughs> to je, da. evo, stvarno jedna, jedna, jedna rečenica koja će, eto, meni je. To je uh, tako u tim pojedinačnim sportima. Eto, znači, Brazil smo dobili 3-0, nakon toga, eto, rekli ste, Portugal je bio bolji. Je, je, je. bez danjega. Opet kažem, Portugal je i na papiru ekipa koja su sve okolnosti normalne, ekipa koja je i bolje rangirana od nas i, i, i kao momčad i kao pojedinačno i oni su apsolutni favoriti. Ali je to, opet kažem, momčad koja ako mi igramo sva tri igrača dobro, oni možda ne odigraju baš najbolju, nešto što mi možemo, možemo pobijediti uh, S druge strane, još se dogodila situacija, uh, nisam uspio ni pogoditi postav, znači imate tri igrača, možete staviti bilo kojega na, na, na bilo ko, koju. koju poziciju. Uh, pričao sam poslije sa trenerom Portugala, on mi je rekao da ni on nije pogodio što želio. <laughs> e sada, uh, ko je tu prošao bolje, uh, najme šta, mi smo gotovo svaki meč slično postavljali. Pucar da. igrao na broj 1, Gaći na broj 2, Zeljko na broj 3 ili Kojić. E, e sada, a Portugalci isto. Njihov najbolji igrač Frajtas na prvu poziciju, broj dva Geraldo, broj tri Apolonija. E sada, nakon pet mečeva u grupi, još jedno koji smo odigrali, vi vidite da oni stalno isto postavljaju. Sad je teško procijeniti hoće li oni nešto mijenjati. A ne znate kako je stanje kod njih, je neko možda ozlijeđen, se neko da, da. loši osjeća, možda ima temperaturu, ništa ne znate. I ja sam se vodio time i onda sam išao staviti uh, postavu koji bi dobio to željeno što sam htio. Konkretno, evo sad da kažem da, da uh, Zeljko igra sa Džeraldom i Igačem, međutim oni su tog Džeralda stavili na poziciju 3. Koji igrao s Pucarom i u prvom trenutku se nije to moralo znači nešto loše. Ili Pucar igra dobro s tim Geraldom, ali no. onda opet stoji da Gačina i Zeljko moraju na, gore na prvi poziciji dobiti tog Apoloniju. Međutim, uh, Frajtas koji je prvi igrač se pokazao da je zaista u vrhunskoj formi bio, Apolonija protiv našeg Zeljka, tu je bila šansa da Zeljko dobije golom, međutim, Zeljko nije odigrao tako loš meč, Apolon je bio zaista iznimno dobar i mi, osim tog trećeg meča gdje je Pucar uh, dobio relativno da. glatko dobio, uh, dobio ovoga, Nismo imali, imali šansu. E sad ćemo malo pričati o tom nevjerojatno čudom. evo ja sam u pripremi za ovaj podcast sam čuo to znači uh, Znači, činjenicu da ste na svjetskom prvenstvu odigrali tri meče od 24 sata, pa je li to normalno? Mislim, meni je to, meni je to suludo. Ma suludo je i nevjerojatno je, ja to ću da, opet ću reći lajici da, da slažu satnicu, pa bi rekli, ej, kako ćemo sad staviti da neka ekipa igra tri meča, ali znate šta, jednostavno novac sam i svugdje prastar. Šta znači, je naš dojam, bar je naš dojam, evo, stavili su ta tri meča u, praktično u 24 sata, a četvrt finale, Znači, to su on četiri meća, jel? osam ekipa, dva dana. Znači, dvije utakmice, mislim, različite ekipe, dvije utakmice, da, ne znam, četvrtak, dvije, dvije u pet. petak. E sad, zašto? Zato što njima odgovara zbog nekog vremena kad će se održavati te utakmice, kad je to najgledanije, zbog sponzora, zbog razno raznih stvari i zbog u konačnici klađenja koje donosi najviše novaca. To smo zadnji put spominjali, naš sport je specifičan. Poeni, ne znam da li koji sport ima da se tako brzo mijenjaju poeni. A ljudi se u cijelom svijetu, pogotovo u Aziji, na stolu tenisku na svaki poen. Znači, znate, to je samo tipkanje. Da. I sad su tu razno razni interesi to je vjerojatno, pretpostavljam, razlog. Ali svejedno mislim da bi morali poštivati tu jednu osnovu. Pa ne možete staviti uh, tri utakmice u tako kratko vremena. Zaista nije fer i nemamo svi iste uvjete. Pa ne znam, evo recimo to su uh, da ste vi inzistirali da na, na, na svakom meču prvi igrač, evo Gačina recimo, na prvoj na poziciji broj 1, on odigra na svakom meču dva puta, sigurno, ajmo reći ako nije 3-0, a on odigra šest mečeva u 24 sata, to je potpuno suludo. Tako je, suludo i sad još možemo se nadovezati na, na situaciju da čak kod nas, to je još, po meni još, e, nenormalnije i to se sad otvorilo tema, konkretno sam i ja otvorio na sastanku svih e, sudionika tamo na svjetskom prvenstvu, a to je da vi u, u u toku meća ne možete raditi zamjenu igrača. To praktično u nijednom omčarskom uh, sportu ne postoji. Uh, to nema nikakve logike jer šta vam se događa? Vaš prvi igrač, ne vidim sad da li Pucar, Gačina ili neko treći, krene meč, u petom poenu okrene zglob, no teknom zglobu zaista ne može igrati. I vi praktično odmah gubite 2 u tom meću. I u drugom krugu on ne može nastupiti. A ja ne mogu staviti zamjenu. Koja je tamo na klupi, Znači mi imamo zamjenu na klupi i ona ne može zamijeniti igrača koji se ozlijedio, pa čak bi, ne bi se trebalo ne ozlijediti, zašto ne bi smio zamijeniti taktički, znači u taktički. svakom općem sportu vi mijenite taktički. Tako da to je još, još veći nonsens i i... I šta ste vi predlagali? Pa jednostavno sad kad je bilo sastanak, smo mi uvijek prije Naravno. početka predstava svi treneri ili predstavnici reprezentacija sa voditeljima tamo iz ITTF-a koji vode turnir. Uvijek je taj takozvani jury meeting koji kažu se osnovne informacije ako treba neko nešto pitati. Ja. I imam sam jednostavno pitanje, kajemo prostite, recite mi koji je razlog da mi ne možemo mijenjati igrača u toku meča i sam naveo tih par uh, logičnih uh, ovaj, situacija. situacija. Bila je tišina kratko i oni su rekli, pa tako je pravilo. Ja kažem, u redu, razumijem i svačam da ga ne možemo sad prije prenesta, ali ja mislim da se, bi se trebali svi složiti da od sljedećeg presuda da to bez problema možemo mijenjati. Na evropskom predstvu možemo mijenjati. Aha. Isto momčetski, isti sustav, isto tri igrača, možemo mijenjati A, igrača. Možete da vas pitan, znači uh, možete mijenjati za četvrti i peti meć ili za prva tri već? Ne, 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 nemate vi šta za prvi vikat, prva tri postavite. To je to. A onda ste postavili, zašto bi mijenjali, ne možete... Da, onda četvr... A onda četvrti, peti, u drugu, u drugu, naravno. Okay. Ko recimo Davis Cup tenisa, u parova... Znači, čekajte, u Evropi možete da se... Cijet... Tako je. E, Jel da suludo? Ja kad sam to izgovorio, onda su svi Ma gotovo, svi su treneri, jes, jes, počeli neki pjeskat, svi su za to. Ja kažem, evo vidite, ja kažem, mi smo svi krivci. Ja isto, nema veze što sam ja prvi postavio pitanje, ali sramota naša da 20-30 godina, zadnjih, bar što smo tu mi, da. ova generacija u slavnom tenisu, da mi to pitanje nismo otvorili i postavili. Da već godinama igramo po tim uvjetima, što je zaista nenormalno tako da vjerujem ja ne da će se pa vjerujem da da morat će to od nekog saveza ići službeno to će možda biti možda mi, ili vi ili, ili par saveza zajedno koji će govoriti i onda će oni navodno jel, i, zaista je bilo ok, jer oni nisu naveli ni jedan razlog da kažu e znate zbog toga i toga pa meni mjegu... se čini da bi to i kinezima odgovaralo, a onda... <laughs> pa gledajte, kinezima čak najviše. Mi smo baš komentirali, kad se bude kinezima dogodilo da im se prvi igrač ozlijedi u prvom meču i gube 0 od nekoga i izgube meč na svjetskom prvenstvu od Japana, to se odmah mijenja. Odmah <laughs> se, da, da, da. Znači, ja mislim znači da to zaista svima interes. To je nešto što je logično, nisam ja ništa nešto super pametno rekao. To je nešto što stoji nama svima kao nešto što, što je anomalija u, u, u našem sustavu. Da. Znači druge uzastopne olimpijske igre u, u pojedinačno, treće ukupnut šost, kao što šost, se tiče reprezentacija, ali ova, o, ovaj plasman nam je donio i dva uh, predstavnika u pojedinačnom uh, dijelu turnira. Uh, sjećam se da smo prošli put pričali ako se ne plasiramo uh, momčadski nadamo se da će barem jedan biti među 60, uh, koji bi onda jel tako ušao uh, u, u pojedinačni, sada imamo situaciju da imamo dva sigurno. Uh, Hoće, je se već zna koja će dvojica, kada ćete odlučiti koja su dvojica i koji će biti kriteriji? Evo ovako, prva stvar, uh, upravo što smo ušli u i samim tim imamo pravo odmah na dva pojedinačno, na mjestu ono je, što nam je laknulo, da ne moramo još do deadline do početka olimpijskih igara. Da ne moramo igrati dodatno turnire. Znate, krenuli bi gajnog turnira. Svaki turnir je prilika za bodove da, da. i onda bi tu krenulo, moramo tamo, moramo ovamo između ostalog su europske kvalifikacije u, u sarajevu krajem petog mjeseca što će naše znači, cure će tamo nastupati i morali bi tamo nastupiti i to bi bio a pritisak je ja, ovako sad smo mirni e sad ko će igrati e, igrat će i mi imamo dogovor, to smo imali za prošle olimpijske igre e, trudimo se da napravimo što pravedniji ajmo reći pristup cijeloj toj situaciji a to je da svi zaista imaju realnu i objektivnu i jednaku po prilici jednaku šansu za ostvariti biti i u tom pojedinačnom dijelu natjecanja. To znači, kod nas je pravilo da ćemo do zadnjeg deadline-a, a to je 15.6. 15.6. kad je zadnji turnir u Ljubljani, tada će završiti, povući će se crta. E tada, po rang listi svjetskoj dva najbolja naša koja budu, oni će igrati u pojedinačnom dijelu natjecanja. Naravno, treba napomenuti da u ovom trenutku su to pucari gačina koji imaju veliku prednost. Objetnivno su male šanse da će to neko poremetiti. Ali Teoretski šansa postoji i Filip Zeljko i, i Frane Kojić se nadaju, jel to je sportski. Jel sljedeći ciklus kad dođe možda za četiri godine, možda će neko drugi biti u situaciji, pa će možda Gačin ili Pucar biti u situaciji da je neko drugi ispred njih, a da imaju još uvijek priliku do kad se i pruža prilika da možda ostvare, ostvare taj uh, plasman. Isto mm. tako da se nadovežem, za momčad može samo tri igrača nastupiti. Da. Još jedan nonsens na olimpijskim igrama, tri igrača četvrti uh, kojeg imate ne može biti ni na klupi. Znači vi možete jedino uh, zamijeniti igrača, ne možete u toku meča. Nego za sljedeći meč. Za sljedeći meč, znači morate pobijediti meč. I sad, ako, samo ako se neko zlijedi, ne možete mijenjati zato jer bi ga vi mijenjali. Samo ako se netko zlijedi. I dalje, ako taj četvrti igrač ne nastupi, on nakon ne, olimpijskih igara nema uopće status kao da je bio na olimpijskim igrama. Znači, kao da nije bio olimpijac. Pazite, ja bih razumio ja, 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 da se ja sam, radi... Ja bez riječi, je uvijek o broju kreveta koje osigurava ja međunarodni olimpijski odbor koji daje. Nije to, nije to problem do našeg Hrvatskog ja. odbora, nego do međunarodnog. Tako za stolni Za mnoge sportove. Tako je. I sad to, to, to je problem. Jedan krevet, pa dobro, evo. Ali pazite, no. je. konkretno slučaj, u prošle godine, prošle na prošle olimpijske igra su vaterpolisti imali igrača manje na, radi toga što je stvarno za vaterpolo veliki udarac bio, tako da... Da, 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 da. Apsolutno je non nonsens potpuni ovaj... Je, da, i malo ću... Mislim, mogli su ponuditi, platite vi, sa strane. Da, da, ne mora da, biti u da, selu kako bih rekao. Da, da, ne mora, evo, na primjer, ne mora pa ni biti. neće, ni neće biti u selu. Ne mora biti tane Kojić u selu, neka bude bez selupa, ne. Koji Zeljko svejedno, koji, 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 je tu. Kad ste to već otvorili, moram i taj dio nisam spomenuo, isto tako za tu treću poziciju i Kojić i Zeljko u ovom trenutku, da? oni isto do tog petnaestšest nisu tako daleko Zeljko da, je u prednosti. prednosti Kojić ima mogućnost možda preći njega i biti dio dio momčadi. Znači pokušavamo zaista da je potpuno otvoreno, pravilno i tako da bude svaki put. Da. Nikad se ne zna kada će se konaći u kojoj ne. situaciji. Da, i vi ste, to smo i prošli put uh, spominjali, vi ste de facto možda jedini trener tamo na olimpijskih koji ćete imati uh, igrače koji ste praktično svi, okay, ne sve, nisu svi prošli cijelu vašu školu, ali sve ih vodite već drugi niz godina što je stvarno jedan veličanstveni uspjeh i čestitam vam na, i, na, i na tome. Uh, htio sam znači, preći sada na drugu temu. Prošli put smo najavljivali da ćemo vjerojatno dobiti evropsko prvenstvo, a evo imamo ga je evo dobili smo europsko prvenstvo o, m, mi smo izuzetno smo ovaj, sretni zbog toga nismo nikada evo nismo imali priliku europsko prvenstvo je bilo u zagrebu svojevremeno pojedinačno i svjetsko, i svjetsko prvenstvo a ovo je sad u ovo novi doba prvi puta da evo možemo kao mom nastupati baš u zadru što je specifično o, tu moram reći ono da je naš savez odradio odličan posao da, da, da smo dobili na čelu sa zoranom primorcem da. koji ima sad veliki utjecaj sigurno i sa svojim renomojom igračkim pa i kasnije sa... Digresija samo, Gačin da bi mogao sustići Primorca ako će da odigra po broju Olimpijski igara, ako sam dobro hvatio tako? Pa mogu bi, ali daleko još to. <laughs> će ovo biti pete, a ako se nadam da je bi na sedam. A onda ne može, onda za krivo. Zoran, ako me slušaš, je, ako slušaš, i, sorry, Ja, sam, ja sam, sam isto krivo, eto, Zoran Da, da. šest ili sedam. Ja sam mislio šest. Ali, ali ja mislim da je sedam. I, onda, nije bitno. Ja onda, 7, onda, onda, će, onda će to teško biti. Pa A, gledajte, bio je, bio možemo to i na brzinu, bio je bio u selu, je bio sa sedamnaest godina. E, eh, onda je. Osamstosme. Da. Sedam. Znači, valo je sedam. Da, da. Ne, evo, nisi Tako da, moguće, ali neće biti lako. Amo mi na evropsko prvenstvo. Je, evropsko prvenstvo, yeah. evo u kažem, uh, znam da je odraženo jel, u, u ETTU -u i sa... Ostan da smo mi to prvenstvo uh, i dobili i da su svi nekako, pričam i sa trenerima i sa predsjednicima drugih reprezentacija, svi uh, koji, iako je kod nas, vesele se, drago im je jer znaju da uh, u Hrvatskoj se uvijek dobro organiziraju turniri, pogotovo je malo sad drugačije, bit će u Zadru. Uh, Višnjik, ja, pa Tako je, deseti mjesec, sigurno će biti još lijepo vrijeme. Prekrasna dvorana uh, na Višnjiku, uh, se je blizu, Zadar je prekrasan grad. Uh, ono što je nama bitno, davno još dok sam ja bio reprezentativac, igrali smo u Zadru neke mečeve Europske lige, uvijek je bilo puno ljudi, puno navijača Lijep. koji nisu iz tonog tenisa. Danas je to nije lako, obično dođu malo iz tonog publike, sa strane ne. U Zadru sam siguran da će doći, imat ćemo uh, veliku podršku, uh, jako, se to, jako se tome veselimo. Tako da, evo, i, i, bit će i ljudi koji su u organizaciji u Zadru, koji će biti imat će onako e, velik zaloga, ali slatki zaloga, ja bih rekao, tako da će to biti, ja mislim, jedna jako, jako lijepa priča. Ja vam neću nikad stvarati pritisak, ali se sjećam na prošlom evropskom prvenstvu je za dlaku nedostajalo polufinale. 3-2 u četvrtu finalu od Njemačke, poraz, tu smo prošli put analizirali to, imali smo ih, mogli smo, a <laughs> je, je, teško je reći. Sad, pazite, to je... Naravno, opet još drem. Tako je, 2025. tu sam uvijek, i tada će biti još reprezentacije koje su iznimno jake, znači Njemačka, Švedska koja je bila sada prvaka Evrope, da. Francuska koja dolazi, koja ima dva sjajna nova igrača, dva brata Lebran, i oni su, oni su fantastični, znači oni su favoriti uz taj Portugal. Uh, oni su, ajmo reći, ta četvorka koja je prva četiri nositelja i treba će se nekoga od njih vjerojatno pobijediti. E sad da ne kažem da nakon njih četiri u, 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 grupi gdje smo i mi ima jedno pa sad teško dvanaest 10 12, 15 reprezentacija u koje svak svakoga ovaj može pobjeti. Ja, to ste rekli, znači to je de, de, definitivno izjednačeno prvenstvo. Je, yeah, je, yeah, je. Yeah. Neće biti lako. Evropsko predstavo je nešto što i meni kao treneru, a i igračima, naravno svjetsko prvenstvo je svjetsko prvenstvo, ali tamo je zaista još puno jača konkurencija i, i nadaš se, ali znamo koliko je to objektivno teško. teško. Međutim, Europsko prvenstvo ipak je bliže za, za osvojiti odliče i to je nešto što bi bila, to bi bila po meni nekako kruna, kruna našeg rada, pa i mog osobno trenerskog, da uspijemo doći medalje, do medalje kada bi to bilo kod kuće u Hrvatskoj, u Zadru, u jednoj sjajnoj atmosferi to bi zaista bilo uh, perfektno. Međutim, to je jedan turnir, uh, mora se puno stvari poklopiti. Mi ćemo, da, mi ćemo sve raditi da se to, da, da, da isprovociramo, da se, da se možda poklopi, ali neće se samo nas pitati, pitat će se i druge, ali kažem, mi ćemo u to ući svim srcem i, i da ćemo sigurno sve, ne, ne samo u turniru, nego sve da u da pri, pripremi uh, svega toga da, da, da smo zaista možemo reći iza sebe kad se okrenemo napravili smo sve što smo mogli. To su, kad pogleda čovjek ovako, pritisak za pritisak. Imali se sad svjetsko prvenstvo gdje trebate izboriti olimpijske igre. Pa dolazi u olimpijske igre, možda je to i najlakše, ako tako reč, odlaziš na olimpijske igre, rezultat bi dobro došao, ali to je kakva kruna četverogodišnjeg rada. I onda odmah par mjeseci iza dolazi Evropskom prvenstvo domaće. Nije lako te, to sve, ne, nije, lako. nije lako. te sve uspone uh, napraviti. Točno, gledajte, u konačnici što se tiče pritiska, on kao takav ne postoji. Pritisak si stvaramo svi u glavu. Naravno. Oso, mogu si ga stvoriti da, da režem žile i mogu se stvoriti da... Da te bodim. ne bri... E, tako ne. je jel jako je važno, to što svaki čovjek pa i igrač i trener, pa i na kraju kreva, i ljudi savez se nadaju, mora raditi na sebi jel da takvu stvar poželjno da jednostavno da, koliko god je moguće da je manja ili da je nema. Da, da. Da, to nije lako, to je to ovako pona po osob, Ali je malo specifično kod nas, recimo treneri u stolnom tenisu se ne mijenjaju tako često na nekim da, pozicijama, ako rade kvalitetno ako imaju neke rezultate dugoročno ili nisu dugoročno u nekom deficitu rezultata. Da. Ali je specifično, mi nismo rukomet, nogomet, košarka, tamo se su trenerke, se trenerske vidio. plaće su neusporedivo, veće. Tako da često put u nogometu niste sigurni da li nekom treneru možda i, i, i draže da, da dobi nogu, jer će dobiti koji milion više, a onda je nekako to lakše i prebroditi. Pa i vi bi dobili sigurno milion više. Da, sigurno. <laughs> e, zato kažem, kod nas je to specifično. Ja, ja osobno se trudim da, da, da taj pritisak zaista pokušam izbaciti, jer on u konačnici ne donosi ništa dobro, a i Iskustvo je tu i mogu reći da se, da se vjerujem da se poprilično dobro nosim s tim, ili sam u koži drugih trenera, tako da nema nekih, nekih sad tu. Dobro, pri pričat ćemo nakon olimpijskih i, ovaj, i pri Evropske, opet, opet ćemo vas pozvati u sportske pa da vidim onda kakav će biti pritisak. Može, može. Ja se lagano zahvaljujem, ali ću na kraju još zadnje pitanje biti uh, o hrvatskom prvenstvu to samo to što su moji Dubrovčani na vrhu. <laughs> <laughs> da, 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 da. pa naravno, naravno, ne, ne Pa gledajte, uh, super liga naša Hrvatska. Dosta uzbudljiva. Je, je, uzbudljiva je, pa evo, vaši, vaši uh, uh, sugrađani iz, iz, iz Dubrovnika, popularno pituri, da. su u, u vodstvu, oni su već uh, zadnjih par godina dominiraju prvenstvom. Imamo, reći, najjaču na, na, na momčad, ali evo, ove godine dva Zagreba, STK Zagreb i GSTK Zagreb, u kojem sam ja, malo, ajmo reći, radimo, radimo veći pritisak. Na neki način, evo, i mi se međusobno smo, evo, baš smo pobjedili Stoltensku klub Zagreb koji smo prošli vikend i, ajmo reći, malo smo ih udaljili od, od šanse za prvenstveno jer su oni bliži bili u jednom trenutku od nas. Da. Mi imamo samo neku teoretsku šansu, ali ona je gotovo, gotovo, gotovo nemoguća, ali, kažem, postoji teoretska šansa, ali Dubrovnik je u prednosti, kažem, ima bez porazaje, u uvodstvo je, ali nije, nije još siguran zato što idu na, na, u dvoranu e, našim kolegama iz STK Zagreb i ako bi taj meč izgubili, e, onda, je... onda im stoji još imaju meč i zadnji kolo protiv e, stara iz Varaždina koji je, koji je kvalitetan ne bi smjeli izgubiti. Tako da prvenstvo je još uvijek otvoreno imaju prednost, ali u svakom slučaju bit će zanimljivo. Da. Uh, Biće će zanimljivo, ja vam želim uh, sreće u svim natjecanjima osim u, u Superligi tu ipak dobrovićima, <laughs> šalim se. Ne. Naravno, ovaj, hvala vam puno, uvijek je zanimljivo imati vas u gostima i sigurno ćemo se družiti, rekli smo nakon olimpijskih i prije ovaj, evropskog prvenstva opet eh, radim neki podcast. Ja želim puno sreće na Olimpijskim igrama i vama, uh, vama kao izborniku i svim našim igračima i ne samo olimpijskih igra na cijelom ovom putu. I bilo bi super da nam se s ono te se priključe, ne znam koliko oni imaju šanse, ali vidjet ćemo ovaj... Gledajte, ona je one sad ekipno više definitivno, nema šanse da je to, to gotovo, ali pojedinačno ja vjerujem da će barem jedna naša igračica biti na uh, olimpijskim igrama, a vjerujem i, vjerujem i dvije. Imamo, po meni imamo jako dobru uh, reprezentaciju, mislim da je kvalitetnija nego što trenutno njihovi rezultati govore. Odlično su odigrali svjetsko prvenstvo, također ušla među 16 i ja vjerujem da to je to reprezentacija koja će u sljedećem periodu, u sljedećih 5, 6, 8 godina uh, postizati jako dobre rezultate. Evo, nadam se i vjerujem to. Super. Hvala vam puno, eto, gledatelji gledatelj sportske novosti što ste gledali ovaj naš uh, podcast. Igrajte stolen tenis, uživajte u stolen tenisu i dođite definitivno u Zadar u listopadu bodriti naše uh, stolen tenisače, uh, predvođaja izbornika Nevenom Kakovićem. Nevena, hvala još jedan na nadolasku. Hvala vam što ste mi